Poštovani prijatelji, poštovani Zeničan, selamu alejkum i dobar dan. Naravno, mi smo u pripremi za ovaj današnji događaj se dogovarali sa kolegom Nedimom da najprije je bilo na početku ili na kraju filma. Ja sam prije samog događaja kazao da je možda bolje bilo da se obratim poslije filma. Međutim, pogriješio sam, trebao sam prije filma, jer nakon odgledanog filma teško mi je bilo šta kazati, posebno reći hladne glave, jer emocije su trenutno prisutne. Ali evo, kako smo se i dogovorili, kazat ću par stvari u ovom momentu. Kao što ste čuli, ja jesam dakle, bio 92. godine u Donjoj Ljubiji kod Prijedora kao sedmogodišnji dječak i moj otac, rahmetli, Hasan Efendija je bio imam u džamiji u Donjoj Ljubiji. Inače sam i rođen u Prijedoru, u Bišćanima. To je neki životni put, obzirom da je otac rahmetli bio više u krajini, u krajiškim džematima imam tih godina predratnih. Naravno, on je mlad čovjek, bio sa 32 godine, otprilike koliko je sada meni, je odveden od strane belih orlova na kraju i gdje do dan danas mu se gubi svaki trag, odnosno još uvijek se u službama vodi kao nestao. Jedan od nestalih u Bosni i Hercegovini i nije pronađen do dana današnjeg. Kada je otkrivena masovna grobnica Tomašica prije nekoliko godina, bile su određene indicije, međutim do dana današnjeg još nema ništa, pa evo, svi čekamo, jel, da li su možda posmrtni ostaci na tom lokalitetu. Ja ću, naravno, gledali smo film, nešto ću kazati, možda par detalja, par nekih detalja izdvojiti iz filma, ali ono što sam htio kazati, više neki svoj doživljaj, svoj put, i to je skup onoga što se ja sjećam kao sedmogodišnje dijete, a dobro se sjećam, to moram kazati, i nešto što sam i naučio i vidio i iskusio svih ovih 25 godina do danas. Pa sam u tom kontekstu mislio s vama podijeliti par rečenica. Prije svega, ono što kada ovako razmišljam danas o agresiji, genocidu, tom periodu i predratnom periodu, i kada slušam određene priče koje su tada kružile, što mi recimo majka prepričavala, posebno kako su tada ljudi razmišljali, jeli, u Prijedoru i naravno općenito Bošnjaci, a opet posebno i ovaj sloj, pa tako kazati, imama, dakle ljudi za koji se očekuje, jel se očekivalo da ipak, kada je u pitanju svijest na neki način, da su drugačiji recimo od ostalog običnog stanovništva našeg. Međutim, to je jedan moment upravo koji do dan danas sebi ne mogu nikako objasniti. Ja sam ga pokušao u jednom tekstu možda malo pojasniti, ali zaista to mislim da nikad mi to neće biti jasno, niti ću sebi uspjeti to objasniti nikakvom ni psihologijom i tako dalje. Ja sam to nazvao hipnoza bošnjačke svijesti. Dakle, hipnoza muslimanske svijesti pred 92. godinu. Kako je moguće, dakle, da to je jedan fenomen da od kraja Drugog svjetskog rata, i kakav je to sistem bio? Dakle, ja kao neko koji je rođen 85. godine mogu ovako pričati. Oni koji su rođeni mnogo ranije, jel, u socijalističkom periodu i u Drugom svjetskom ratu, mi ne možemo nikad isto pričati. Dakle, ova moja generacija i generacija Bošnjaka muslimana u Bosni Drugog svjetskog rata, neposredno poslije Drugog svjetskog rata, dakle naših djedova, očeva, mi ne možemo isto pričati. Jer nemamo isto iskustvo. Već sada to, evo, odrasnu kao nova generacija, mi nemamo isto iskustvo.
Za mene nikad ne mogu sebi, niti ću moći sebi ikada objasniti kako je moguće da smo mi kao narod i ta elita, dakle narodna, koja je tada bila, imami su naravno jedan dijelo od elite, kako je moguće da se desila do te mjere hipnoza svijesti? Da ljudi apsolutno nisu bili svjesni šta se priprema. Mnogi će kazati, naravno, politički predvodnici tada i oni koji su pripremali odbranu tajno i tako dalje su znali, pretpostavljali su, mada i sam rahmetli predsjednik Izetbegović, ako se sjećate, je govorio da nikada nije mogao predvidjeti takve razmjere. Možda je se i bilo svjesno da se ide u rat i da se pripremaju stvari, ali takve razmjere događaja niko nije mogao pripremati. Ali recimo, ja se sjećam detalja koji su mi prepričavali u kući, da se gleda dnevnik 92. u januaru, februaru, da se gleda u Bijedin, dakle insert iz Bijedine, u Prijedoru se to gleda, evo u Donjoj Ljubiji, i onda se samo onako olako onaj, završi s dnevnikom, kaže, ma dobro, staće, to neće to doći do Prijedora, gdje je Bijedina, gdje je Krajina, to nema šanse da dođe ovaj, na taj način da se dogodi. Dakle, s jedne strane hipnoza, s druge strane koja je to rascjepkanost na terenu bila apsolutno međunarodna. I to je nešto, to je jedan fenomen koji zasigurno je teško će biti kada pojasniti, bez obzira na sve, na izgradnju socijalističkog društva, socijalističkog čovjeka, sve pritiske koje su vladali 45 godina, da je moguće da narodi, predstavnici naroda koji su ipak znali koliko toliko historiju, makar zadnjih 300 godina, svježi su bili događaji iz Drugog svjetskog rata, to su bili očevi, naši očevi, odnosno djedovi koji su to prepričavali, da ipak se do te mjere vjerovalo da se ne može dogoditi, da se neće dogoditi ono što se dogodilo. Druga stvar koju želim kazati, dosta puta je isticana i u filmu, spisak uglednih ljudi, intelektualaca, dakle u narodu, koji su trebali biti prvo eliminirani, i to je jedan usud našeg naroda. Možemo kazati da ne idemo daleko u historiju, ali svi agresori, okupatori, strane sile koje su dolazile na ove prostore, otprilike su po istoj matrici djelovali, prvo da eliminiraju vodeće ljude u jednom narodu, dakle intelektualce, od imama do profesora, doktora i tako dalje, kako bi obezglavili narod koji bi onda postao jedna obična masa s kojom se može raditi šta se hoće. To je tako, pa čak i u onom pred-austrougarskom periodu, onom zadnjem periodu kada baš Bošnjaci, zvanična osmanska vlast nije bila na istim talasnim dužinama, sjećamo se mi, bili su tu i neke Dželali, Ali, Paše koje su hapsile i odvodile i svaku noć svile gajtan stavljale na omče tada uglednih, hrabrih Bošnjaka koji su bili kritični prema zvaničnoj vlasti. Dakle, u svim vremenima mi kao narod, kao evo, Bošnjaci, možemo kazati, na ovim prostorima imamo taj usud. I to smo ponovo gledali, od 92. do 95. a na neki način to sve do dan danas traje samo drugim metodama da se apsolutno pokušavaju potisnuti svi ljudi koji bi eventualno mogli nešto značiti u ovom narodu. Naravno, ja se sjećam prvi odlazak u sklonište u kući gdje smo bili, prvi bombardiranja, dakle, to je iz pravca Hambarina, jednog sela prema Donjoj Ljubiji, bombardiranje u šumu, u gađanju brda, jer već su tada ljudi odlazili, pokušavali se skloniti u brda. Sjećam se odvođenja babe Rahmetli, dakle, on je prvi put odveden na stadion gdje su svi bili postrojeni i tada opet, naravno, u ratu, mnogo je tu detalja i raznih se dešava, dakle, jedan Srbin ga je
tada komandir policije koji je bio prepoznao kao imama, pa ga je sklonio, dakle vratio ga je kući sa tog prvog postrojavanja na stadion. Drugi put je otišao u MUP na saslušanje, gdje je čitavu noć morao gledati u sijalicu i pištolj mu je bio dakle, na potiljku, gdje je morao odgovarati na pitanje gdje je oružje, gdje se naoružavate, obzirom da je bila prijava, dojava da se oružje krije u džamiji i da on mora to kazati, u suprotnom da neće se vratiti živ kući. Tada je bio i premlačen. Sjećam se, dakle, kada su srpske četničke postrojbe marširale ulicom gdje je bila naša kuća, kada su pokucali na vrata i tražili da se okači bijela zastava. Sjećam se da je majka vodila žestoku borbu s njima tada. Na kraju je neki čašav prebacila preko ovaj balkonske ograde. Sjećam se da sam kao mali dječak tada potrčao kada je jednom žestoko lupila su vrata, misleći da otac rahmetli se vraćao. Međutim, kada se otvorila vrata, u mene je bila uperena puška, gdje su ponovo zahtijevali da se okači bijela zastava, jer majka je nekoliko puta odbijala da to učini. I sjećam se ulaska, recimo, dok smo spavali, ja i brat u sobu, ulaska s četničkih jedinica u kuću, da traže novac, nakit, sve što smo jel, u tom momentu imali, da predamo. I recimo jedne rečenice kada kaže, aha, ovaj televizor, frižider, to ćemo doći malo sljedeći dan, po to ne možemo sad nositi. Tako da, sve do nekoliko mjeseci smo bili tu, naravno, dok opet koincidencija stvari, slučajnosti, Božja odredba, dakle, ovaj momak Jasmin Medić što priča u filmu, on je sa 6 godina završio Omarskove logoru, samo jel, Božja odredba je bila da ja i neki drugi moji vršnjaci koji smo živjeli u istom okruženju ne završimo na tom mjestu, nego opet nekim prebacivanjem smo uspjeli do Bosanske Dubice, odakle inače moja majka, da se prebacimo kasnije. A ključni događaj se desio dakle, u 11 sati po noći, 25. maja 1992. kada su jedinice dakle, civilne policije došle i odvele oca u nepoznatom pravcu. Od tog dana do dana današnjeg mi ne znamo za sudbinu. Bilo je nekoliko priča dakle, da je viđen u Omarskoj i tako dalje, međutim te priče nisu nikada dakle, provjerene, ne znamo da li su posve tačne. Još dvije stvari želim na kraju kazati. Prva stvar je nešto što čim se ja ponosim u životu i zahvaljujem Bogu što se na taj način završilo, a to je da je jedan od osnovnih razloga, a to je inače vrijednost, ima i ovaj drugi film Imami šehidi, vrijednost imama u tom periodu, dakle njihov ponos i njihovo dostojanstvo koji su iskazali u najtežim momentima u njihovom životu. Hvala Bogu i uvijek se zahvaljujem Bogu da imam to kao nasljeđe da mogu prepričavati, da je moj otac rahmetli odbio da napusti Donju Ljubiju, iako mu je bilo ponuđeno od strane rodbine, recimo, sjećamo se, zadnji voz za Bosanski Novi je išao prije nego što su srpske postrojbe ušle u Donju Ljubiju iz Prijedora, i moglo se dakle, tim vozom izbjeći u Bosanski Novi, izbjeći tu sudbinu susreta sa četnicima. Međutim, njegova rečenica je bila, ja ne mogu ići, ne mogu ostaviti svoj džemat, jer šta će ljudi obični kazati, moj džematli, ako ima onaj koji predvodi, pobjegne prvi i napusti bojno polje. To je, recimo, jedna činjenica, jedna rečenica, koja meni daje snagu da sam danas uzdignute glave čela. Možda mi je dala ta rečenica snagu da budem danas doktor historijskih nauka, a sa 30. u jednom godinom.
I sigurno da ta rečenica će me pratiti u životu dok sam god živ, dok ne preselim na bolji svijet. I hvala Bogu, opet kažem, što imamo takvo nasljeđe. Naravno, još možda da kažem da 2007. godine smo mi bili u Donjoj Ljubi, džamija bila srušena, tada je obnovljena 2007. godine i tada su mi neke džematlije, koji su znali naravno oca Rahmetli, kazali određene stvari. Ima neke stvari koje neću govoriti, ali ima jedna stvar, jer je malo unutar bošnjačkog pitanja, tako da kažem, ali zanimljivi su neki drugi detalji do kojih razmjera je to sve išlo. Recimo da je njegova Ahmedija bila nabijena na onaj tank, odnosno na cijelu tanka. I taj tank marširao tim prostorom Donjom Ljubijom. A ja sjećam još kada su auto po auto došli četnici, da su puštali glasno ilahije kasete koje su bile u autu i da su oni također stavljali oblačak džube i Ahmediju i hodali po, odnosno vozali se po Ljubiji, kao vam govoreći kako je to hođeno auto i tako dalje. To su neka sjećanja koja ja imam i koje su vrijednosti s kojim živim danas u Bosni i Hercegovini, 25 godina poslije, u kojoj žarko želim da konačno imamo normalnu državu, da mnoge apsurde koji se događaju da ih pokušamo eliminisati iz našeg društva, nažalost, to ostavljam svakom jednak sam procijeni, ali ja lično smatram da ova hipnoza svijest koju smo imali 92. godine, da nismo puno tu odmakli, da nisu još uvijek glave, umovi odmrzli od te hipnoze, da nisu popustili, da još uvijek hipnoza u mnogim elementima kada je pogledamo da traje i na nama je da radimo. Mi, evo, kao historičari, ja sam danas u Institutu za historiju, radimo koliko možemo da osvijestimo ove i buduće posebno generacije kada je u pitanju historija Bosne i Bošnjaka. Kolega Jasmin Medić, koji je u filmu sudjelovao, je danas, evo, nakon nekoliko godina primljen na Institut za historiju prije nekoliko mjeseci i na to sam ponosan. Mi se nismo znali, imamo te neke iste sudbine, ali nismo se uopće znali, ali da sam mogao biti u tom vijeću gdje se odlučivalo i da smo odlučili da njega primimo na institut, da se bavi upravo pitanjem agresije, genocida i ovog posljednjeg, dakle, rata sa historijske naučne strane. I mislim da je to jedan veliki dobitak i za nas kao narod, ali i za državu Bosnu i Hercegovinu. Eto toliko, ja se zahvaljujem na pažnji i molim Boga dragog da nam da snage u budućnosti, da budemo pametni i svjesni, da nam se, ako Bog da, ne ponavljaju stvari koje su nam se ponavljale ružne iz naše historije, da se vratimo na one slavne, ponosne stranice naše prošlosti i da se okoristimo ovakvim događajima. Ja se zahvaljujem i udruženju koje je priličilo ovakav jedan događaj i da nam se Bog dragi smiluje u ovim mubarek danima Ramazana. Selamu alaikum, svako dobro.